Poštovani gledatelji, dobar dan na početku emisije na dnevnoj bazi. Naš današnji gost je županijski pročelnik za turizam, pomorstvo, poduzetništvo i energetiku. Ivo Klajić, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala lijepa na pozivu. Evo, otvorili smo sezonu kupanja, pa nam se svake godine iznova ponovno pozornost nekako smjerava na plaže, na koncesije koje su izdane od strane županije na koncesijska odobrenja koja izde grad. Za početak, nedavno smo u medijima mogli pročitati, naravno nije to tajna informacija, koliko se plaća određena koncesija. Pa tako ono što bode oči je uvala Lapad koja zapravo plaća najveću koncesiju, točno milijun i šesto deset tisuća kuna za jedno, te za drugo tisuća deset tisuća kuna. Kako se te cijene formiraju? Pa uredbom o postupku davanja koncesije definirani su minimalni iznosi. E, takvom uredbom su određene od neke kategorije, vrste plaže i ostaloga, međutim, e, svi ti iznosi su na određeni način podnormirani za usporedbu e, kvadrat, rekli bismo gole plaže, nekih pet kuna početna cijena godišnje naknade. E, tako da Županijska skupština kao davatelj koncesije uvijek određuje koncesijsku naknadu. Ona je na našem području uvijek višestruko veća od one propisane uredbom s obzirom da svjesni smo da cijela naša obala od prevlake do istre ne može biti u jednakoj kategoriji tako da uredba u tom smislu teško može prepoznati svako pojedinačno područje i upravo iz tog razloga je na davatelju odnosno županijskoj skupštini da utvrdi početni iznos a neovisno o početnom iznosu koncesija će dobiti ugovorni iznos onoliki koliko je neko za to spreman ponuditi koncesija možda za najpoznatiju Dubrovačku plažu, banje, hmm. iznosi oko 405 če, tisuća kuna. Radi se o početnom dijelu koncesijske naklade, tome treba pridodati zakonski minimum, a to je za plaže 3% promjenjivog dijela, tako da u projekcijama to vjerojatno izađe otprilike još toliko na ime promjenjivog dijela. Promjenjivi dio koncesijske naknade čini postotak od neto prihoda. Neto prihod se smatra uh, ukupnim bruto prihodom koji je umanjen za PDV. Tako da ta iznos od 3, 4, 5 ili 10 posto, ovisno koliko ko u tom trenutku ponudi, otprilike na ovim našim atraktivnim plažama dođe najmanji iznos koliki sam fiksni dio. Za kakvu plažu se može uopće izdati koncesija? Uh, koncesije su na određeni način gospodarsko korištenje pomorskog dobra dakle formalno za sva, sva ona područja na kojima je određeno i upisano pomorsko dobro plaža upisana kao takvom a postoji inicijativa da bi se mogla gospodarski koristiti zadržavajući pritom sve one elemente koje davatelju koncesije i široj zajednici su prihvatljivi, na njom, na, njemu, na njom se teoretski može dogoditi koncesija. Međutim, koncesija u pravilu bi trebala sadržavati mjesta na kojem se planira investicija na pomorskom dobru, jer, kako je poznato, postoji sustav koncesijskog odobrenja koje dodjeljuju gradovi i općine, a ono se smatra jednostavnim djelatnostima na pomorskom dobru, kao što su namivanje ležaljki, suncobrana, određenih štandova, kajaka i ovih rekvizita, tako da to su u pravilu one djelatnosti koje ne uključuju nikakvu značajnu investiciju ili vrlo, vrlo malu, osim postavljanja tih istih sredstava. To bi trebala biti jedna, jedna od podjela i, i i na koncesiju i koncesko odobrenje, međutim svojeno gospodarska korištenja koja bi se mogla dogoditi, a doprinijeli bi široj zajednici u smišlju uređenja prostora, ostavljajući ga dostupnim istovremeno pružanjem sadržaja su dobrodošli da na njima bude koncesija. Na kratko ćemo se odmoriti, dragi gledatelji, ostanite i dalje s nama. Poštovani gledatelji, dobar dan još jednom u emisiji na dnevnoj bazi. Naš gost je županijski pročelnik mm. Ivo Klajić. Razgovaramo o koncesijama, koncesijskim odobrenjima. Postoji li u Dubrovačko-Neretvanskoj županiji iti jedna zatvorena koncesija i kakva bi ona zapravo bila? Što to podrazumijeva? E, zakonom o pomorskom dobrim i morskim lukama predviđeno je da davatelj koncesije, u ovom slučaju županijska skupština, može prilikom stavljanja koncesije i nje, i tog područja u, u, u natječaj e, može odrediti kakvu vrstu koncesija će ona biti. Dakle ona može biti zatvorena, može biti zatvorena s naplatom ulaza i može biti otvorena otvorena dostupna svima pod jednakim uvjetima, a da pritom ona je koncesije tamo obavlja gospodarsku djelatnost kao što smo kazali. Tako da na području županije mi nismo koristili taj institut, nemamo namjeru u tom smjeru ići. Je li bilo zahtjeva? Uh, pa uvijek ima zahtjeva, uvijek ima zahtjeva, neki su moramo reći uh, i opravdani, uh, međutim... Uh, smo se odlučili nikad na nikakav dio zatvorenog dijela. Uh, kad kažem opravdani, danas smo svjesni da uh, je Dubrovnik osobito područje koje ima visoko kategornike. Dakle, hoteli koji nekako gravitiraju tim istim plažama koji su ih na određeni način od svog svoje izgradnje i oblikovali, tako da u nekoj perspektivi jedan dio koji je bio za njihove goste ne bi bio potpuno neprihvatljiv, međutim, evo, vodeći se, vodeći se općim načelima nismo nikad primjenivali niti zatvorenu, niti zatvorenu s naplatom odazam, nego isključivo su naše koncesije sve otvoreno tipa. Evo spomenuli ste visoko kategornike pa tako e, imamo palas koji plaća oko četiristo tisuća kuna e, koncesiju onda imamo vilu dubrovnik 70 tisuća kuna kolike bi se te, kolike bi te cijene zapravo bilo ukoliko bi bilo riječ o zatvorenoj koncesiji kad podijelite iznose koje ste spomenuli one su u pravilu vrlo slični. E, razlika je što je hotel palas kako svi znamo na kojoj se poziciji nalazi sam kopneni dio iznosi nešto oko 10.000 kvadrata, dok je na Vili Dubrovnik to mnogo, mnogo puta manje. Zato je ta, ta razlika u određenom iznosu. Naravno, tome treba predodati, kako smo kazali, promjenjivi dio. Zatvoreni tip je yes, nešto veći, nekoliko puta veći od ovoga prema zakonskom modelu, međutim, nije cilj, nije cilj zatvaranja, jer kad bismo otvorili određenu mogućnost, cijena bi sigurno bila višestruko veća jer bi na jer bi određeni objekti kojih mi imamo ovdje kako znate sigurno za svoj mir izolirano su drugih platili više struko veće iznose, tako da evo taj nam dio doista nije, nije prihvatljiv. Dubrovačke plaže otvorene su svojim građanima međutim spomenuli ste podatak da su se osamdesetih na banjama da se naplaćiva ulaz. Pa to to nije nikakav tajni podatak, dakle svi naši sugrađani znaju da je takav tadašnji sustav bio putem tadašnjih sanitata i ostalih se su plaće, ulazi na određene plaže. Ne mislimo da je to dobro u današnjim trenucima, moramo ono područje koje je javno ostaviti dostupno svima, a nečija je nečije je opredjeljenje hoće li koristiti neke od usluga tih plaža ili ne. Evo, uvijek imamo iste Iste e, probleme kad počne sezona, međutim, e, svjesni smo da ta kultura i ta međusobni odnos e, uvažavanja e, naših posjetitelja plaža prema koncesionaru koji to cijelu godinu država i plaća, a i koncesionara prema našim ljudima je ipak bolji. Doprinjelo je tome sve naše rasprave, sama postavljanje ležalki, naša odredba prema ležalkama, tako da, da evo, ne možemo uvijek biti potpuno zadovoljni, ali situacija je sigurno značajno bolja. Ko nadgleda rad koncesionara, ispunjavaju li oni sve ono što je koncesijom propisano? A, koncesijom se obično, odnosno isključivo u, u formalnom smislu, dodjeljuje nekome pravo da na određenom području radi. A, pritom, onaj ko obavlja djelatnost, podložan je svim onim uvjetima kao i u bilo kojoj drugoj, drugoj, drugoj grani djelatnosti. Tako da, osim što su koncesionari a, odgovorni prema svim, ovim, prema svim tijelima, Uh, tu je doda, dodatan ovaj dio koji se tiče pomorskog dobra, dakle povjerenstva pra, koje prati izvršavanje odluka uh, i obaveza iz koncijskih ugovora, uh, lučke kapetanije, komunalnog redarstva i svih onih, svih onih institucija koje prate rad bilo kojeg drugog, drugog tijela unutar, unutar djelatnosti koji Ukoliko dođe do nekih pravi, nepravilnosti, može li doći do ukidanja koncesije? Naravno, svakim ugovorom je predviđena kako općim zakonom, tako i odredbama ugovora predviđene raskidanje koncesija, tako da je li bilo ta takvih slučajeva pa mi nismo išli u raskid ugovora o koncesijama s obzirom da uvijek smo situaciju na određeni način uspjeli, uspjeli riješiti, možda suprotno općem razmišljanju koncesionari i koncesije su ipak mjesta gdje se rada najveći red. Ono što je van koncesije, gdje su koncesijska odobrenja, gdje su puno manji iznosi, puno veće neodržavanje, u pravilu su puno i veći problemi. Koncesionar obično u, u samom startu ugovora, u prvu godinu, dvije ili tri dana, uloži sav onaj iznos koji je planirao, o, oplemeni područje kako bi s njim mogao raditi, a ima pred sobom i od desetak godina trajanja koncesije i njemu je sigurno, najmanje stalo da tu koncesiju izgubi i ono uloženo izgubi, a da nema mogućnost to refundirati i vratiti kroz obavljanje djelatnosti, tako da u pravilu mi doista, doista možemo, možemo pohvaliti razumijevanje, s koncesionarima. Problema uvijek ima, uvijek se to može dogoditi, ali tu smo da, da rješavamo stvari. Kažete puno više je problema kod koncesijskih odobrenja koje zapravo izdaje grad. Grad na području grada Dubrovnika. To su općine... sve ove ostale plaže koje nemaju koncesiju. Tako je, tako je. Dakle, ne samo grad, nego i kad govorimo o području Županije, onda su to gradovi općine na području Županije. Koncesijska odobrenja su jako podnormirana, rekli bismo, tako da kontrola postavljanja ležalki kroz koncesijska odobrenja je puno problematičnija nego, to, nego što je to kroz koncesije. Mi smo, evo, i poučeni iskustvima e, proteklih godina i pričom o koncesijama i o svemu tome. Moramo i to napomenuti da je dobro da opet imamo stare teme, jer bilo je tužna situacija. i situacija pod prije dvije, tri godine kad nam nije bila ovo tema. Nije nam bila tema ni ležalke, ni koncesije, imali smo drugo, druge probleme. A ako se njima vraćamo, to je s druge strane dobro da opet sjedočimo onim brojevima i povratku e, turizma. E, međutim, mi svi našim novim ugovorima definiramo točno područje na kojim se ležaljka može postavljati. ne nikad ne prelaze tih 50%, ostaje dovoljno mjesta i za jedne i za druge. Koncijska odobrenja i ležaljke koje se davaju putem koncijskih odobrenja trebala bi isključivati uključiva da isključivo stoje na buntu, dakle da stoje složeni i da se koriste, koriste po po potrebi. I tu nastaje pravi problem, jer jako je teško kontrolirati toliko područje, tako da nije lak zadatak komunalnim redarima, kapetaniji i ostali. Županja ne kontrolira, niti ima zakonsku mogućnost, to kontrolira. To kontroliraju institucije grada i općine i kapetanije, ali, ali nije ni to jednostavno. Područje je jako veliko i naravno atraktivno u tom ljetnim mjesecima. Napravit ćemo još jednu kratku pauzu, naravno i u ostatku emisije razgovarat ćemo no. o plažama. Poštovani gledatelji, dobar dan još jednom. Ponovno smo zajedno u emisiji na dnevnoj bazi. Naš gost je županijski pročelnik za more, turizam, pomorstvo, poduzetništvo i energetiku. Evo, razgovarali smo kako su nam se ponovno vratile ne stare teme. To su ti problemi s ležaljkama koji su nas tištili prethodnih sezona. Dakle, na niti jednoj plaži ne bi smjelo biti više od 50% prostora zauzeto ležaljkama. Ono što je problem zapravo, što te ležaljke znaju ostati na plažama i kada se ne koriste pa kad govorimo o problemima i nekorištenju ležaljki koje su u nesustavu korištenja kako smo kazali i tiču se koncesijskih odobrenja i na gradovima i općinama je da definiraju model kako i na koji način kontrolirati to područje kad govorimo o koncesijama kako smo kazali sva područja na kojima je dozvoljeno držati ležaljke su definirana ranije samom odlukom o namjeri davanja koncesije. Dakle, svakom koncesionaru kad se javlja na bilo koju našu koncesiju, poznato je koje područje je dozvoljeno da se drže ležaljke i koje područje treba ostati slobodno. E, to je jedna, jedna e, činjenica koja je nastala iz okolnosti proteklih godina. E, naime, dugo godina je trebala polemika kako i na koji način kontrolirati postavljanje ležalke, ovo što ste rekli, da li je u sustavu korištenja ili ne. Potrebi da na jednom mjestu, da se uvijek zna na kojem mjestu mogu sta ležalke u ono, u odnosno na ono na kojem ne mogu, možda je možda i u činjenici da su danas i te ležalke sve kvalitetnije, sve veće, da ih je sve teže micat i vraćat, da je naravno uvijek moguće zlorabiti tu situaciju kad je nešto u korištenju, kad nije, je li neko doista u trenutku tom ili nije. Mislimo da je situacija u kojoj ostaje mjesto za ležalke i mjesto za slobodno korištenje najbolja i da u tom omjeru kad se držimo određenih postotaka u pravilu neće biti problema. Razgovarali smo tijekom emisije o koncesijama koje dodjeljuje Županija, koncesijskim odobrenjima koje dodjeljuju kod, gradovi ili općine. Sad imamo dva zanimljiva primjera. Jedan je primjer plaže Šun, gdje se dogodilo zapravo puno toga se mijenja, ali utjecajem prirode, odnosno mora. Kakva je situacija tamo? Šun nije u području koncesije, dakle grad Dubrovnik tamo dodjeljuje koncesijska odobrenja, kako smo i spomenuli, na način kako smatra najboljim i na način kako pokušava s kontrolom uspostaviti nekakav sustav. Što se tiče određenih erozija što ste spomenuli, one su uvjetovanje samom pozicijom pomorskog dobra. Možda je važno napomenuti da kad govorimo o pomorskom dobru, često nam je na, na pameti prvo ležaljka i taj taj dio njegovog korištenja međutim to je tek jedan mali zanemarivi dio samog pomorskog dobra koje je po, svom, po svom statusu treba, treba biti zaslužen. dakle županija određuje granice pomorskog dobra na način da izrađuje prijedlog te ga dostavlja nadležnom na donošenje nešto treba biti pomorsko dobro da bi se kao tako konzumiralo u bilo kojem smislu a upravo to kako ste i naveli svo to područje je živa materija, negdje postoje povećanje post prostora i pomorskog dobra, negdje njegova erozija. Tako da evo, to je još jedan korak koji doista treba imati na, na pameti u smislu očuvanja, jer e, pomorsko dobro je dobro od osobitog zaštita, zaštite Republike Hrvatske. Možda je važno istaknuti da evo, kad otvorimo one zemljišno-knjižne izvatke, jedino dobro u Republici Hrvatskoj je pomorsko dobro koje je u listu B upisano kao pomorsko dobro. Dakle, čak i Republika Hrvatska u tom segmentu nije vlasnik pomorskog dobra, nego je ono od osobitog značaja. Za primjer, kod šuma ćete u listu, u listu B naći da je vlasništvo Republike Hrvatske, kod voda također, dok je sa pomorskim dobrom, pomorsko dobro titular samo za sebe i upravo zato putem zakona se otvaraju mogućnosti njegovog, njegovih raznih oblika korištenja. To je ono kad, kad razgovaramo ponekad od nadležnosti, onda je možda najjednostavnija podjela da kažemo da u ovisnosti što neko tamo želi radi, na osnovu toga se minja nadležnost ko će mu to dozvoliti. Kada smo govorili o koncesijskim hmm. odobrenjima, zapravo nekako smo zaključili da tu baš situacija nije u potpunosti uređena, ali imamo i svjetlih primjera poput plaže Danče. Da, situacija nije doista uređena i doista treba jako puno pojačati kontrole kojima bi gradovi i općine uz potporu kapetanije kontrolirali sama koncijska odobrenja. Što se tiče plaže Danče, uvijek smo nekako isticali da je primarno da sve bude uređeno ili što više toga uređeno, a da tek posljedično nešto treba biti ili ne biti u koncesiji. Plaža Danče, kako znate, na jedan način, nećemo nazvati rezervatom, ali jedna krasna oaza područja koja je tako oblikovana i oplemenjena i mislim da se uvijek može ne ponešto tamo napraviti ali da ne mora svi imati koncesionara ne mora svi biti službi, u službi profita mislim da je to jedan dobar i svjetli primjer jednog lijepog očuvanja jer uza sve kontrole uza sve nadzore budimo realni ako je naša svijest dovoljno velika prema prostoru kojim nas okružuje to će biti najveća moguća kontrola jer će onda i bilo koji sugrađanin biti korektiv onom drugom koji na takav način ne promatra to prirodno, prirodno okruženje Evo, nama su se vratile stare teme, svi smo sretni, polako nam se vraćaju i oni turistički rezultati kakve smo imali, kakvi svima stremimo. No međutim, moramo biti svjesni da ukoliko želimo turizam, ne možemo ujedno imati uvijek i grad za sebe. Kako to pomiriti? A, u životu je sve temeljno na kompromisima. Ako imamo grad za sebe, nemamo od njega profit. Međutim, možda je najbolji način da uvijek budemo svjesni onoga što imamo, uvijek imamo uh, onu povijesno nasljeđe koje nas krasi, koje možemo staviti u funkciju primarno održavanja i našeg održivog razvoja, a tek onda nekakvog ekstra prihoda uh, kako bi to područje koje smo baštinili od uh, djedova i predjedova postalo i područje naših, naših unuka. Tako da veliki je protekli godina bio pritisak na, na gradske sredine a evo možemo reći da tome doprinosi e, jednom boljem stanju i jedna aktivna, e, aktivni odmor aktivni turizam ako nam je išta e, dobro donijelo ovo loše proteklo pandemijsko razdoblje onda je vjerojatno donijelo e, jednu svijest da se vratimo više prirodi da idemo više u onaj ruralni dio da na onaj način spajamo tu ruralnu, ruralnu ponudu sa ovom urbanom. Dakle, doista danas pokazatelji su takvi da onaj ko dođe u urbanu u sredinu ne provodi više cijelo vrijeme tu, jer jedan veliki i sve veći dio odmora provede u jednom, jednom, ruralnom području. Evo, spomenut ćemo onda kada se već tema otvorila sama po sebi i cikloturizam, o njemu je bilo govore ovog tjedna. E, da, cikloturizam smo doista prepoznali kao jedan a, novi pravac a, u aktivnom tom smislu sve danas što će biti dostupno i za financiranje se tiče u najvećoj mjeri zelene tranzicije, mobilnosti i ostaloga. Cikloturizam i aktivni odmor je sigurno nešto što pruža ponudu u ovom našem ruralnom području. Gosti će naravno doći zbog naših gradova, zbog naših povijesnog nasljeđa, ali će na jedan izuzetno kvalitetan način ako im se pruži mogućnost dio svog vremena provesti u ruralnom području i doći tamo u ono područje, a ne se na određeni način gurati u ovo koje je strogo strog urbano. E, upravo u tu u tom smislu smo evo i niz aktivnosti već pokrenuli u tom smislu, jedan od njih je bio i projekt Mimoza. Na području županije smo na 20 mjesta postavili biciklističke setove, mjesta na koja se može odložiti biciklo, jedno ciklo središte. Izradili smo operativni plan u razvoju cikloturizma jer bi nam jer samo strateški planovi mogu doprinijeti potvrdi smjera kojim idete kako bi to što planiramo raditi bilo usklađeno sa svim europskim smjernicama u smislu financiranja. Možda je važno istaknuti da. Da je, imali smo, mislim, ranije to prilike spomenuti, prošle godine je izrađena evropska studija baš u cikloturizmu i biciklizmu koja je pokazala doista impresivne podatke, dakle 23 milijarde, milijarde ljudi u određeni način kroz izlete, posjećuje te biciklističke rute tijekom, kroz cijelu Europu. Više od 525 tisuća ljudi radi u cikloturizmu u europi Više od 20 milijuna noćenja se ostvari putem, putem biciklizma, putem tog, tog, te turističke ponude. Tako da doista je, mislimo da smo tu na dobrom putu. Je li pravi trenutak da se ukrcamo na bicikle? Apsolutno, a za ove koji imaju malo smanjenu pokretljivost i ljudi koji su stariji, danas postoji i bicikli koji se pune, tako da se može i to kombinirati. Tu je također vidljiva jedna evolu evolucija, tako da je definitivno biciklizam postao dostupniji određenim skupinama koji možda to i nije bilo prije 10-15 godina. Tako i uvijek kažu da je zapravo sportski turizam, aktivni turizam jedna od najbrže rastućih grana turizma. Interes zatim, evo kako jedna tamo također tablica pokazala, interes na području naše Županije iz Dalmatinske je uvećan za 100%, na području grada Zagreba 48%, drugi dijelovi Hrvatske nemaju tako pojačan interes, tako da evo i to vidimo kao jednu priliku u potpuno novom smjeru i novoj ponudi. Eto, puno vam hvala što ste danas bili gost naše emisije. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste i danas pratili emisiju na Dnevnoj bazi. Do sutra, lijep pozdrav!